Čovječe, nekako uvijek propustim te bitke. Čovječe, ne znam kako bi se snašli bez magičnih cura koje lemaju te monstrume svaki dan. Mislim, stara, ono, žrtvovat se svaki dan tako. Mislim da bi ti to mogla. Ja? Ja mislim da bi ti bila onak fantastična magična djevojka. Jo, ej, jesi dobro? Da, nije ništa. Vidimo se sutra u školi! Kratinčice, stigla si. Samo uđi. Čekali smo te. Čestitam ti na današnjoj bitci. Bila si uistinu izvrsna. Iako, bila si pomalo spora s onim zadnjim čudovištem. Moraš biti pažljiva. Puno ljudi ovisi o tebi. Ispričavam se. Malo sam smetena danas. Nije važno. O da, zaboravio sam spomenuti. Organizirali smo jedan mali događaj za tvoje obožavatelje. Događaj? Ništa preveliko. Naravno, obavezno si doći i donijeti svoje cvijeće. Moje cvijeće? Pa da, znaš, ono tvoje cvijeće koje ti izlazi iz ruku ili šta već ti radiš. Ne želiš valjda razočarati svoje fanove?
što te muči? Ja... Možeš mi reći bilo što. Nakon što je cura prije mene nestala i otvorio se novi posao, mislila sam da je savršen za mene. Bila sam tako uzbuđena spašavati živote svih tih ljudi, ali... Ajde, reci to. Ja ovo više ne mogu. Ali moraš. Znam da si sad u malo neugodnoj poziciji, ali znaš, stvarno bi nam trebalo ono cvijeće. Možeš li molim te napraviti ono svoju stvar sa rukama i čarobnim cvijećem, bar malo? Kužim ako ne možeš, no ne želiš valjda razočarati svoje fanove.